Broj 15 Nemanja Ljubisavljević, broj 19 Đorđe Mičešvili, broj 22 Adam Mihal Maslovski, broj Luka Sedlaček, broj 27 Antonio Krsnik, broj 28 Belir Josip Močilac, broj 18 Mato Stanić, 21 Nedimko Kovačević, 22 Nikola Biškup, broj 31 Filip Soldo, kapetan domaće momčadi igrač sa brojem 4 Luka Pavković. Ovu utakmicu sudi, kao glavni sudac je gospodin Dario Kulušić iz Šibenika. Prvi pomoćni je gospodin Alen Jakšić iz Solina. Drugi pomoćni je gospodin Evin Gulin iz Šibenika. Četvrti sudac je gospodin Toni Beške iz Solina. Delegat današnjica je gospodin Krunoslav Moslavac iz Virovitice. Kontrolor suđenja gospodin Željko Bošnjak iz Harkanovaca. To špica, budi spreman, ići naprijed i vratit ako treba. Ja sam dubina, hvala ti do kraja, Marina ima šosa. Hvala ge! Još, još, još! Skače, skače, druga lopta. Ajde, još, još, još! Ništa, au, vladi, au! Opet Čipi traži Ninja prostor. Može druga lopta, druga! Staj pod pritisak. Stop it!
Strpljivi bit.
Kuki! Petko! Gigi! Prva zmjena! Prva Kuki! Podrška! Bravo je! Gigi, počasno se! Bravo, Mare! Pojavica opet na pas, ne treba Divljan! Donesi stopi! Ti sam se Dođi, ti malo. Malo samo. Može malo, malo te pacare u medijem.
gore, Pavac! Pavac, koncentracija, vodi! Traži, traži, Mare! Odbijenu. Vidika, vidika. Ovo je plaće koji dolaze, koji dolaze, koji niste u zidu. Petri, petra se lome! Thank you.
prostor, ne prostor, odmah spustiš iza, odmah spustiš iza. Iđa, iđa, odmah iza spustiš. Tako, ispred igrača. Iđi, na, na, iđi. Još, još, još iza. Pauli, ruti drži. Pauli! Igra! Igra! Bravo, Dani! Još to pre. Potvrdi. Bravo, pritisak. Sad, sad. Zadrži. Bravo, Dani, bravo! Ovaj smo mi tvoj put ispred njega u. Počak je jedan pas. Bravo! Bravo, Gens! Bravo, Gens! Bravo, si! Ne više se uvlačimo! Slika! To je dobro! Ove lopte! Vidiš kakav je teren, probaj riješi prema naprijed! Al, postavi se prvo, Mateo! Radimo faul ovdje, Šime! Ja im se to skače, agresivno napast loptu u prostor! Povratna trka! Šime desno, pazi! Prvu loptu napadi! Kale! Zadnja linija, pomak gore! Povratna trka! Izađi! Izađi! Tako, postavili smo se, ajmo! Tu pritisak agresivniji napravi. Muki maslo.
na pola puta, ninja. Pokruži malo, ja ću! Gdje se uvlači? Evo ninja! Sam! Dubina, dubina, dubina preko zadnje linije. Mirno! Napada, gledaj pas po dijagonali na Šipija češće. Samo to trebamo prevenirati. Ne se uvlači zadnja linija više. Bravo! Stavi ga pod pritisak. Bravo! Kale! Šime, ajmo van malo, ajmo van malo, Šime, osjeti ovu loptu. Braget, Braget, sredina, Braget, sredina tu. Burke, pusti se još. Uđa! Uđa! Nosi je, ne možete stići. Samo kontrola igrača u boksu. Bravo! Bravo! Bravo!
Loptu, napadat, nemojte.
Thank you.
pritisak. Pomak, pomak zadnja linija. Ajmo dođi po tu špicu. Ajmo dođi, ti mi suzi. Ajmo dođi, ti mi suzi. Ajmo, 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 ajmo. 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 Ajmo, ajmo, ajmo
Gosti je došla do postavke zamjene igrača. Umjesto igrača sa brojem 9, Marko Muhara, ušao je igrač sa brojem 5, Igor Čagan. A umjesto igrača broj 13, Bojana Šipoša, ušao je igrač sa brojem 21, Fabian Viktor Nastagaj. Thank you.
linija, ne ulači u boks. Žuti karton u domaćoj momčadi dobio igrač sa brojem 8, Mateo Tupić. Žuti karton u domaćoj momčadi dobio igrač sa brojem 6, Petar Šimunić. Balas!
Bravo, bravo, Asta, bravo, Asta.
Špica, pričajte, špica, ne previše! Podrška, vezni! Dođemo 2 na 1, super. Izlaz, izlaz, izlaz! Izlaz! Jerevan, Čagi! Ljubo, ne previše do Čagija! Bravo, Ljubo! Ljubo, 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 ne previše ići tamo u korekciju u Čagiju, zato što idu samo krivne pozicije. Dobro. Dođi mu, Lovrić. Dobro. Špica! Druga! Mir, mir, mir! Ajde, ajde, zapišemo! Ajmo, ajde! Ajde, ajde! Lovrić! Piši nas! Ajde! Zadnji, Dragan! Bravo!
Marcel. Nosi! Odaj mi, ne! For yourself, GG! Liga! Domaće je došlo do zamjene igrača. Umjesto igrača sa brojem 8, Mateja Dupića, ušao igrač sa brojem 18, Mato Stanić. Idemo,
Luka! Luka, Luka! Pazi napad dubine! Support, Maslo! Dođemo ovdje! Pazi, kontrola igrača u boksu! Kale! Ko vođi? Kale, ne odkuda! Dobro, dobro, ajde dalje, ajde dalje. Buri! Foul je! Gostujući momčadi, igrač sa brojem 10, Matija Dvorneković, dobio je žuti karton. Matije Dvornekovića, ušao je igrač sa brojem 28, Belir i Juri Atiman. Amo unutra! Amo Deo! Lovre, radi tu! Darvan! Bravo!
Ićo, ajmo još malo junati, ajmo! Dragec, Lovre, vrat se na skok, igrača uzeti! Je došao do zamjene igrača. Umjesto igrača sa brojem 10 Mateja Dragolovića, ušao je igrač sa brojem 2 Kristijan Sabolović. Opet postavi za domaćin je došao do treće zamjene igrača. Umjesto igrača sa brojem 20 Ivana Altarvana, ušao igrač sa brojem 30 Filip Soldo. Bliže po obrani!
Spile! Pej!
Oh!
idi. Prva. Jesi ovo? Prosto. Prosto. Da. Prosto uzmuješ. Ja njega. Ej! Gospodine Prelac, pohvale što ste uspjeli i s igračem manje izjednačiti rezultat. Međutim, postavlja se pitanje, je li za Goricu koja ima aspiracije svakako za viši rang ovakva kvaliteta igre dovoljna? Pa dobro, ja ću prvo čestitati. Ovi momčadi su stvarno danas odigrale i zaslužuju čestitke jednu vrlo zanimljivu borbenu utakmicu na terenu koji je bio izuzetno težak i zahtjevan. Tako da zaslužuju čestitke svi. Ono što je u današnjoj utakmici nas koštalo boljeg učinka u smislu osvojenih bodova je prvo poluvrijeme gdje smo jednostavno nismo se pridržavali ono što smo se dogovorili i čak kod onog penala možemo biti zahvalni što je vratar to uspio na kraju braniti, jer su mogla su kola otići skroz u kontrasmjeru. Dok s druge strane, drugo poluvrijeme smo pokazali jedno sasvim drugo lice, gdje smo stvorili mnoštvo prilika, uspjeli i s igračem manje napraviti pritisak na domaću momčad, zabit gol i eto, stjecajem okolnosti nismo iskoristili šanse koje smo stvorili. Možda je ovo na kraju najpravednije, međutim ono što mene kao trenera veseli je da drugo poluvrijeme je zalog da ukoliko budemo tako pristupimo u svakoj utakmici, onda definitivno ćemo biti mi ti koji ćemo u većini situacija diktirati odnose snaga na terenu. Što se tiče toga je li ovo dovoljan bodovni učinak s obzirom na naše aspiracije, ja ću vam reći da svi znamo koliko je druga liga zahtjevna i neće nijedna momča doći ovdje i lakoćom pobijediti. Odnosno, jako malo će biti utakmica koja će nekog lakoćom pobijediti. Tako da bit će sigurno opet nepredvidiva druga polusezona za sve i bit će vjerojatno svaka utakmica, svaki bod bitan. Sretno vam dalje i hvala na razgovoru. Hvala vama. Gospodine Bule, čestitke na prvom dijelu gdje ste imali realizaciju, međutim poslije ste u drugom poluvremenu i sa igračem više stali i posustali. Imate li viziju kako se zadržati u ovome drugoligaškom društvu? Kako dalje? Imamo viziju da idemo iz utakmice. Utakmicu danas vrlo zahtjevna utakmica. Dobro ste rekli, prvo poluvrijeme smo imali sve u našim i rukama i nogama. Imali smo i vodstvo 1-0, 2-3 zicera, penal koji nije realiziran. I to vam na kraju uvuče se malo i nervoza, nesigurnost. Drugo poluvrijeme, iako smo imali igrača više, nismo ispoštovali neke stvari koje smo se dogovorili u slačionci, ali to je tako, uvuče se jedna, rekao sam, i strah od pogreške i od izjednačenja na kraju. I mi smo ostali se bez jednoga igrača, tako da, gledajte, sve u svemu, moram priznat, različita dva poluvremena i moramo biti zadovoljni na kraju boda. Sretno vam dalje i hvala na razgovoru. Hvala.